U Gornjoj Jošanici kod Foče sjećan je na 56 nevinih žrtava, među kojima i troje djece koji su pripadnici tzv. Armije Republike BiH svirepo ubili na Nikoljan prije 23 godine. Uz spomen žrtvama i podsjećanje na ovaj nekažnjeni zločin nad srpskim civilima, osveštani su i temelji spomen hrama Svetog Ćirila i Metodija. Najmlađa žrtva pokolja u Gornjoj Jošanici imala je 2,5 godine, a najstarija 90. Ratko Blagojević bio je ranjen, ali je preživio. Sjeća se pucnjave i plača žena i djece dok je selo nestajalo u plamenu. Tamo su i tamo u onoj šumi pobili. Te žene, dvije žene i dijete. Dijete u stvari našli su na tim ženama nakon 4 mjeseca mrtvo, nakon zagrlo i mrtvo. Tada 17-godišnja Dušan Kalalović, kojoj je otac ubijen, uspjela je da preživi. Ne znam kako sam ostala živa, strašno je bilo. Čulo se, pucalo se na sve strane, gorelo je sve, ubijali su taj dan sve što su stigli, bilo je strašno. O ovom jednom od najstravičnijih zločina s kraja 20. vijeka izvještavali su i BBC i New York Times. Preživjeli su sa dokazima, fotografijama i snimcima, upoznali istražne i pravosudne organe BiH. Imena naredbodavaca i počinjelaca su poznata. Zločin ostaje bez kazne. U neposrednoj blizini spomen obilježja u toku je i izgradnja spomen hrama. Osvećeni su temelji. Evo, dosta smo uradili temelje, temelji su završeni. Ja mislim da će gradnja ići dosta dobro uz pomoć naroda. Da sjećanje na žrtve ne blijedi potvrdili su bogoslovi, sportisti, brojni mladi Fočaci i građani na hodočasnim Jošaničkim zadušnicama, prešavši pješice od Foče do Gornje Jošanice. Rodbina, prijatelji i brojne delegacije na spomenik su položili vijence, među njima i izaslanik predsjednika Republike Srpske.